Pa tako je, velika razlika u kvaliteti. Prvo poluvrijeme je bilo već 10 razlike. Malo nedostajalo motiva u drugom poluvremenu, do sredine je to drugo poluvrijeme bilo u neodlučenom rezultatu, sa dosta grešaka i nekoncentracije kod šuta, što je nama trenerima naravno uvijek smeta, međutim razumljivo je, već se prije utakmice znalo da smo plasirani na evropsko prvenstvo, da smo drugi, da smo bolji i da ćemo pobijediti. Čestitao bi djevojkama na pobjedi i na plasmanu na evropsko prvenstvo. Pa da, nije bilo lako igrati, ali trener nam je cijelo vrijeme pokušavao staviti u glavu da moramo biti koncentrirani od prve do 60. minute, da ne smijemo nikoga podcijeniti, da ne želimo da se ponovi prvo poluvrijeme iz Grčke. I evo, nadam se da smo nekako opravdali njegova očekivanja. Dobro, možda ja prva nisam sa svojim šutevima, ali čestitam curama. Svi smo igrali, svi su dali svoj obol. Lucija je bila super na golu. Vidim da smo skoro svi zabili golove, to je lijepo vidjeti i na kraju niko se nije ozlijedio. Prošli smo dalje i to je to. Sretni smo i zadovoljni zato što smo zaključili ovoga pobjedom i kvalificirale se na europsko prvenstvo. I ovoga, sve cure koje su igrale dale su svoj maksimum i ništa, sretni smo, zadovoljni smo i to je to.